Politika privatnosti. Vjerojatno najvažniji dokument na internetu, koji, budimo iskreni, gotovo nitko ne čita. Ali što ako bi to moglo biti drugačije? U ovoj analizi idemo vidjeti kako taj pravni labirint možemo pretvoriti u nešto jasno i stvarno korisno. I nećemo pričati o suhoparnoj teoriji, idemo ravno na konkretne praktične korake. Ma da, svi znamo priču. To je onaj mali link na dnu svake stranice, gotovo nevidljiv. Postao je skoro pa internetski vic, znate ono, dokument koji svi potvrdimo jednim klikom, bez da smo i slova pročitali. I baš tu, u tom ignoriranju, leži cijeli problem. Jer prava transparentnost jednostavno ne može postojati tamo gdje nitko ne doživljava. Dakle, izazov je poprilično jasan. Kako ovom dokumentu udahnuti život? Kako ga iz nečega što doživljavamo kao nužno zlo pretvoriti u alat koji aktivno gradi povjerenje? U redu, hajdemo onda korak po korak. Rastavimo ovaj problem na proste faktore. Znate, sve se zapravo svodi na jedno nevjerojatno jednostavno pravilo. Zaboravimo na trenutak sve komplicirane pravne definicije i paragrafe. Ključna ideja, ona koja mijenja apsolutno sve, jest pravilo bez iznenađenja. A što to znači u praksi? Pa zamislimo si ovo. Netko ostavi svoje podatke da bi preuzeo neki besplatni vodič, a tjedan dana kasnije počnu ga zvati prodajni agenti. To je iznenađenje. I u tom trenutku, ma džabe što piše u sitnim slovima na 37. stranici, transparentnost je pala na testu. Ako je osoba iznenađena kako se njezini podaci koriste, cijeli sustav ne funkcionira. To je apsolutna temeljna polazna točka. U redu, vrijeme je za jednu brzu dijagnostiku. Postoji super jednostavan test od 60 sekundi kojim se može procijeniti bilo koja politika privatnosti. Ne treba vam tim pravnika, ne trebaju sati čitanja, samo jedna jedina minuta. A evo i što tražimo. Tko točno stoji iza obrade podataka? Što se točno prikuplja? Za koju svrhu? Koja je pravna osnova za to? Koliko dugo se ti podaci misle čuvati i na kraju s kim se dijele i koja su prava te osobe. Ako unutar jedne minute odgovori na ova pitanja nisu kristalno, ali baš kristalno jasni, to je ogroman znak za uzbunu. To vam je vjerojatno znak da je dokumentu samo da zadovolji formu, a ne da stvarno nekoga informira. Sad, nakon testa idemo na izgradnju. A to zahtijeva jednom, rekao bih, fundamentalnu promjenu perspektive. Treba prestati razmišljati o politici privatnosti kao jednom dugačkom statičnom tekstu. Ma pogledajmo samo ovu usporedbu. Pogađa točno u sridu. S jedne strane imamo onu poznatu frazu unapređenje korisničkog iskustva. Zvuči lijepo, ali je zapravo dimna zavjesa. Ne znači apsolutno ništa konkretno. A s druge strane, bam, preciznost. Koristimo podatke da odgovorimo na upit. Vodimo evidenciju. Poboljšavamo funkcionalnost. Svaka svrha je jasna, odvojena i razumljiva. To vam je razlika između magle i kristalno čistog zraka. I to dolazimo do ključne ideje cijele ove priče. Politika privatnosti nije esej, to je živi inventar. Shvatite to kao popis svih, ali baš svih procesa unutar organizacije koji dotiču osobne podatke. Svaki pojedini proces je jedna stavka u tom inventaru. A evo i kako taj inventar izgleda u praksi. Ova tablica to savršeno prikazuje. Za svaki proces, bilo da se radi o običnom upitu preko kontakt forme ili kompleksnom procesu zapošljavanja, moraju se ispuniti iste kolone. Koji podaci, zašto, po kojoj osnovi, koliko dugo i tko im ima pristup. Ovo nije samo dobra praksa, ovo je doslovno kralježnica stvarne transparentnosti. I ovdje je važno srušiti jedan čest mit. Tim za usklađenost ili compliance nije taj koji sjedi u nekoj sobi i sam izmišlja ovaj tekst. Njihova uloga je uloga dirigenta. Oni koordiniraju prikupljanje informacija od ljudi koji te procese stvarno i vode, od marketinga, prodaje, ljudskih resursa. Istina o procesima je na terenu, a ne u nekom izoliranom uredu. Dobro, sad kad znamo kako bi taj ideal trebao izgledati, puno je lakše uočiti probleme u praksi. Postoje neke tipične crvene zastavice koje se stalno ponavljaju, a proći ćemo ih koristeći najjednostavniji mogući primjer, svima nama dobro poznatu kontakt formu. Primjer je klasik, netko pošalje upit. Netransparentno je kad se ta ista e-mail adresa odjednom, bez ikakvog upozorenja, nađe na marketinškoj listi. Transparentno je kad jasno kao dan piše
Ovi podaci služe isključivo za odgovor na vaš upit i čuvaju se, recimo, 6 mjeseci. Točka. Svaka druga namjena zahtijeva novu, jasnu i potpuno odvojenu komunikaciju. A evo i liste za brzu provjeru. Mali šalabahter. Čim vidite fraze poput za sve poslovne potrebe, zvono za uzbunu bi trebalo zvoniti. Ili rokovi čuvanja tipa čuvamo koliko god je potrebno. To su prazne fraze koje ne znače ništa. Isto vrijedi i za dijeljenje podataka s partnerima, a da se nigdje ne navede o kojim se točno kategorijama partnera radi. Sve su to jasni pokazatelji, pa niske razine transparentnosti. Ali od svih mogućih grešaka, jedna nadmašuje sve ostale. To je onaj jaz između papira i stvarnosti. Kad dokument obećava jedno, a stvarni procesi u pozadini rade nešto sasvim drugo. To, vidite, nije samo propust. To je fundamentalni slom povjerenja i predstavlja najveći mogući rizik za bilo koju organizaciju. U redu. Dosta je bilo teorije i primjera. Vrijeme je da sve ovo pretvorimo u nešto opipljivo, u akciju. Slijedi jedan vrlo konkretan, vrlo jednostavan zadatak koji se može napraviti odmah. Vježba je stvarno jednostavna. Treba odabrati 2 svakodnevna procesa, recimo obradu reklamacija i slanje newslettera. Za svaki od njih treba iskreno odgovoriti na onih 6 zlatnih pitanja. A onda slijedi trenutak istine. Uzeti te stvarne odgovore i usporediti ih s onim što trenutno piše u službenoj javnoj politici privatnosti. I ovdje je ključna poruka. Svako, pa i najmanje odstupanje koje se pronađe u toj usporedbi, predstavlja rizik. I rješenje je uvijek jedno od dvoje. Ili se mijenja tekst da odgovara stvarnosti, ili se mijenja proces da odgovara tekstu. Treća opcija, ostaviti taj nesklad i nadati se najboljem, jednostavno nije opcija. I za sam kraj ostavljam vas s jednim pitanjem za razmišljanje. Je li pristup transparentnosti u nekoj organizaciji stvaran ili je samo fasada? Je li politika privatnosti živi dokument koji odražava stvarnost ili je samo neki zaboravljeni PDF na serveru? Odgovor na to pitanje definira stvarni, istinski odnos prema privatnosti. Ovaj video je edukativnog karaktera i ne predstavlja pravni savjet za pojedinačni slučaj.